Ja mislim sam čuja manka, čuje se, čuje se, čuje se.
Tišina! Prekini. Skidaj te role. Ostavi laštike i sjedaj dolje. Od ovog trenutka, cijeli naš trud, molim, nek ne bude uzalud. Ne zjevaj, ma ne bulji, za svakog važi, mame i tate u publici ne traži. Stani, prekini, zaustavi, stoj! Zadatak svatko znade svoj. I neka sve bude cakum pakum, nigdje se ne smije pojaviti vakum. Koliko vas zastav donosi? Aha. A koja grupa do jarbola nosi? Kad hodaš, pazi da ne nastane zbrka, jer ćeš me naljutit, mačkova mi brka. Kad dođete, evo, do ovdje i još bliže, spretan mora biti onaj koji diže. Nadam se da je svima jasno. Ostali nek posao odrade časno. Iz grla svakog nek pjesma se ori, dok se na vrhu zastava vijori. Slušaj, koncentriraj se, gledaj mene. Tehnika, molim, nek pjesma krene. Dobro je, dobro, dobro, može stati. Nemam odmah s igrom nastavljati. Slušaj sad, pazi. Sjedni doli. Od prvih tragova, od samoga početka, ovo je stvarno prilika rijetka. Do dana današnjeg, to znaju i vraci, Šibenik su uvijek vodili muškarci. A svugdje na svijetu, u školi nas uče kako žena drži tri kantuna kuće. Pa kad netko u goste nam dođe, mama se brine da sve lijepo prođe. A u kuće naše, u domove vaše, došli su mališani iz cijele lijepe naše. Gostima iz svijeta velika hvala,
uljepšat će radost dječjeg festivala. Zato molim našu gradonačelnicu da pozdravi nazočne i cijelog svijeta dicu, gospođa Neda Klarić. Poštovani gosti i uzvanici, predstavnici političkog, vjerskog, javnog i kulturnog života, poštovani sponzori i izvođači, predstavnici medija, a posebice draga djeco. Iznimno sam počašćena i sretna što vas kao gradonačelnica grada Šibenika mogu pozdraviti i zaželjeti vam dobrodošlicu u drevnom Šibeniku. Ovdje, u samom srcu stare kamene jezgre, ispred ljepotice katedrale Svetog Jakova, na jedinstvenoj pozornici 44. Međunarodnog dječjeg festivala. Dopustite mi da vam ovim putem prenesem pozdrave predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina doktora Ive Sanadera, i potpredsjednice Vlade Republike Hrvatske i ministrice obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti, gospođe Jadranke Kosor. Sretan i vesel Šibenik vas i ove godine dočekuje raširenih ruku, nestrpljiv kao i svi mi, da se podigne festivalska zastava i započne naše dvotjedno druženje u veselju, pjesmi i radosti. Nadam se da će predstojeći festivalski dani donijeti obilje raznovrsnih događanja u kojima će podjednako uživati i djeca i njihovi roditelji. Ovim putem zahvaljujem i svim zemljama, sudionicima festivala, što su u drevni Šibenik donijeli i dio svojih kultura i običaja utkanih u dječje stvaralaštvo. Pozivam vas još jednom da posjetite sve pozornice 44. Međunarodnog dječjeg festivala i tako pokušate osluhnuti i prepoznati to što nam djeca poručuju, jer dječja zapažanja su doista i najiskrenija. A sada bih zamolila i izaslanicu predsjednika Republike Hrvatske, gospođu Maju Razović-Kocijan, da uzme riječ. Hvala vam lijepa. Bliže. Djevojčice, dječaci, građani, gosti grada Šibenika, dame i gospodo, čast mi je pozdraviti vas u ime pokrovitelja Međunarodnog dječjeg festivala, predsjednika Republike Stjepana Mesića. Predsjednik je sa žaljenjem odgodio posjet vašem gradu, no kao što znate, razlog je središnja proslava još jednog važnog koraka ka Europi, dugo i željeno iščekivane odluke Europske komisije kojom je Hrvatska postala kandidat za ulazak u Europsku uniju. Da je suditi prema dostignućima Šibenskog dječjeg festivala, Hrvatska je taj integracijski korak odavno ostvarila, postavši sastavni dio, po meni, bolje dječje polutke svijeta. Znam da vam je odluka Europske komisije opustošila dio gledališta, no Šibenski je festival priča o djeci, njihovoj kreativnosti i gradu Šibeniku. Koliko vidim, u grad su stigle stotine djevojčica i dječaka. Sudeći prema programu, umjetničkih nadahnuća ne nedostaje, a i Jurjeva je kupola svemu usprkostu iznad nas. Sve što treba da započne još jedan festival. Kako su mi dok sam bila i sama dijete jednom, bili beskonačno dosadni govori odraslih koji su prethodili svemu zanimljivome, ja ću riječ prepustiti djeci. I neka nas večeras pod čudesna krila zagrli ljubav, glazba i pjesma mila. Nek ptica kruži nad dječjim gradom, neka nas obasja svjetlošću i nadom.